Koji su različiti tipovi nosnih tumora. Tumori nosa mogu se pojaviti u nosnicama, unutarnjim nosnim šupljinama ili paranazalnim sinusima. Maligni ili kancerogeni tumori su rijetki. Zapravo, u sadu se svake godine dijagnosticira manje od 50 slučajeva. Svake godine u Velikoj Britaniji dijagnosticira se prosječno 500 slučajeva ali čini se da južna Afrika i Japan doživljavaju rak nosa još češće dok se u većini slučajeva rak nosa može liječiti s povoljnim izgledima specifičan tijek liječenja i prognoza ovisi o tipu prisutnih tumora vrsti stanica u kojima se razvijaju i koliko se rak proširio također treba napomenuti da su mnogi tipovi nazalnih tumora maligni ili nekancerogeni na primjer Rastinje tkiva u nosnicama poznate su kao polipi, dok prekomjerni rast u malim krvnim žilama proizvodi ono što je poznato kao angiofibrome i hemangiome. Nasalni papiloma, s druge strane, više je poput bradavice. Dok ti tipovi tumora nisu kancerogeni, mogu vremenom napredovati do karcinoma pločastih stanica. Osim toga, polipi i obrnuti papilomi povezani su s humanim papiloma virusom. Najčešći oblik kanceroznih nazalnih tumora su karcinomi pločastih stanica, koji započinju u stan, stanice nalik na ribu i nalaze se u sluznici sluznice. Sljedeći najčešći tip su adenokarcinomi, koji počinju u žljezdanim stanicama. Kao i papilome, adenokarcinomi su također povezani s virusom, u ovom slučaju Epstein-Barr. Drugi tipovi nazalnih tumora koji ukazuju na prisutnost raka uključuju sarkome, melanome, limfome, plazmacitome i vrlo rijetko neuroendokrine karcinome. Ove vrste kanceroznih nazalnih tumora razvijaju se u stanicama mekih tkiva, stanicama kože, limfnim čvorovima, plazma stanicama i neuroendokrinim stanicama. Mogući faktori rizika koji mogu dovesti do razvoja nazalnog raka uključuju pušenje, povijest nasljednog retinoblastoma, infekciju s određenim virusima, više struke nosne polipove i kroničnu izloženost određenim kemikalijama i tekstilnoj prašini. Zapravo, karcinom nosa povezanje s ekološkim i profesionalnim toksinima, kao što su formaldehid, nikal, krom i prašina nastali u radu s drvom, kožom i azbestom. Osim toga, rak nosa se češće javlja kod žena nego kod muškaraca. Ako se sumnja na karcinom nosa, diagnostičko testiranje obično započinje ispitivanjem nazalne šupljine i sinusne šupljine putem nazoendoskopa i panendoskopije. Također se može koristiti ultrazvučno snimanje sumnjiva mjesta mogu biti usisana iglom ili biopsijom za daljnju laboratorijsku analizu mogućnosti liječenja variraju ovisno o stupnju i stupnju raka kao i uzimajući u obzir do pacijenta i postojeće medicinske uvjete općenito većina nazalnih karcinoma bavi se kirurškim putem s najvećom stopom uspjeha koji se primjenjuje na rak u ranoj fazi neke vrste raka međutim zahtjevaju agresivni tretman, kao što su kemoterapija i radioterapija.